subotu u alžirskom Oranu počinju Mediteranske igre. Hrvatsku će predstavljati 109 sportašica i sportaša i zaočekivati je da se iz Alžira vrate s većim brojem medalja. Kakva su očekivanja? Možda neke, ne znam, osvojili smo medalju prošlog tjedna. Ko ne zna, nek prenese u novine. Tako da se nadamo i još jednoj medalji. Ne želim nabijati nikom pritisak, ali svi bi voljeli se vratiti s medaljom. Prije 4 godine smo osvojili Mediteranske igre, tako da idemo u grom naslova. To se podrazumije, a vidit ćemo kako dalje možemo stići. Pa ovo je možda samo jedno igravanje za Challenger, za kvalifikacije za Europsko i za svjetsko prvenstvo, tako da nadam se da ćemo ga iskoristiti. Da, odradili smo kojih 7-8 treninga sada u prelogu na pripremama. Malo izmijenjena reprezentacija, ima nekoliko novih igračica, nekoliko mlađih, ali vježbali smo se uigravale kombinacije koje odgovaraju igračkim profilima i sve sa ciljem sa što boljim performansom u Alžiru. A zadnje vrijeme fakat dosta problema sa ozljedama, još nisam oporavio skroz i novi pravilnik, promijenilo se svašta u mojoj vježbi na preći, tako da sam tu morao dosta toga mijenjati, krpati i uspio sam, ajmo reći, krpati. Za Osijek, za svjetski kup je bilo dovoljno, a dalje za sezonu ćemo vidjeti još. Stvarno iskreno ne znam po imenima ko će doći, ali zemlje koje dolaze, naravno, doslovno danas u gimnastici, bilo koja zemlja ima nekog dobra gimnastičara, tako da pogotovo ove koje su nama blizu, tako da konkurencija stvarno, ja sam siguran da će biti jaka i mislim možda u olimpijskom nisu toliko cijenjene mediteranske igre koliko bi trebale biti, ali konkurencija je uvijek u svakom sportu jako jaka. Trenutno se veselimo ovim igrama, prvenstveno zato što su igre i što je to samo po sebi poseban doživljaj. Svjesna sam da sam dobro fizički spremna, to sam pokazala zadnja 4 vikenda za redom natječem i 4 vikenda za redom odrađujem vježbe stvarno uspješno. Ne znam točno što očekivati od konkurencije, naravno ne mogu najavljivati puno, ipak je to gimnastika, jedna greška i tko totalno ste van igre i za finale, kamoli za medalju, tako da nadam se dobrom iskustvu i to je to. Konkurencija je teška, ali mi Hrvati i Hrvatice smo stvarno spremni, trenirali smo i pripremali smo se za ovo. Europsko prvenstvo je bio pokazatelj da jesmo spremni, bila je mala pauza sad u mediteranski. Ja vjerujem u dobar plasman, također kao i ne želim poželjeti svim sportašima sretno i da se vratimo sa što više medalja. Ima naravno još adrenalina, evo, bilo je Evropsko prvenstvo, nakon toga Svjetska karate liga u Kairu, koja je isto odlično prošla sa zlatom medaljom i sad Mediteranske igre. Drago mi je da su svi ovi sportaši tu sa nama, puno sportova, puno sportaša. Naravno, to je već dodatan isto poticaj i motivacija da i mi karatisti odradimo ove mediteranske igre vrhunski, da donesemo što više odličja.